odradili 12 runda, ako se mogu ja referirati na vaše pitanje. I što je gospodin Jagić isto rekao, bilo je situacija kad je bilo i više sastanaka, a bilo je situacija kad nije bilo uopće sastanaka. A to je sad pitanje isto ovoga i nekakvih strateških pregovora ili taktika i slično. Mi uvijek dolazimo na sastanke u dobroj vjeri i namjeri, jer govorimo, ja bih rekao, u dobrom dijelu o zajedničkom cilju, a to je briga za naše zaposlenike. Naravno da se nekakva očekivanja i mogućnosti ne moraju i u pravilu ne podudaraju, ali vjerujemo i nadamo se uvijek da dođemo do nekakvog rješenja. Okolnosti kakve jesu, pred sve nas skupa, poglavito ovaj dio koji zastupamo, odnosno i predstavljam na ovaj način, to je Vlada, dakle u ovim okolnostima, okolnosti su, odnosno u ovakvim okolnostima neizvjesnosti i dalje poprilično visoka i moramo sve to skupa uzimati u obzir, a opet ne zanemarivati sve ovo čemu govorimo, a to je bolji ne samo materijalni status naših zaposlenika i uvjete rada, nego u konačnici ono što svi skupa smo dužni prema poreznim obveznicima, to je bolja i kvalitetnija usluga koju pružamo, državni, javni službenici, dužnosnici, koje god mi sad ovdje govorimo o samoj državnim i javnim službenicima. Mislim da to isto jedna od stvari koje bi trebali svi skupa uzeti u obzir, ne samo ovim pregovorima koji su isključivo vezani za kolektivne ugovore, nego gledano i šire od toga. To dolazi tek na red sljedeće godine. Ali dolazi na red u smislu rokova, ali se na tome mora već sad raditi. I zato i je između ostaloga, naravno, najveća odgovornost je na Vladi, mi ne bježimo od te odgovornosti i mi to trebamo ispuniti, odnosno sve skupa sagledati u proteklim pa i godinama, ako hoćete i desetljećima. Jer ovo to je problematika koja seže malo dulje u samih nekakvih, ne znam, desetak i slično godina. Dakle, možemo reći i dugogodišnjoj ovoga problematici. Koliki su iskoraci i pomaci napravljeni, o tome možemo razgovarati, ali možemo manje više zaključiti da se možemo složiti da nam treba jedan pravi zakonodavni okvir koji će definirati i uređivati, naravno, sustav plaća na adekvatan način. Državni službenici kažu polako, dogovorit ćemo se, razglađamo, međutim javni službenici baš nisu tako strpljivi, kažu da će sad razgovarati sa svojim članovima pa da će vidjeti da mogu prekinuti pregovore. Ako i dalje vaša situacija pati, oni kažu pati situacija. Mislim da svaka strana ima pravo na svoje legitimne su odluke i stavovi, ne samo izraženi javno, nego i aktivnosti koje poduzmu. Svaka strana. A dokad ćete onda razgovarati? Dokad je neki rok? Nećete valjda još godinu dana do novog rješenja. Da. Ako treba, budemo. Da. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Da. Tako.